Kratko ću se osvrnuti na presudu Europskog suda za ljudska prava u predmetu Slaven Kovačević. Jutros sam se sastao sa glavnom tajnicom Vijeća Europe koja je naša bivša kolegica, potpredsjednica Vlade i ministrica Marija Pejčinović Burić. Mi smo primili na znanje ovu presudu, ali isto tako ponavljamo vrlo jasno da ćemo se zauzimati za legitimno predstavljanje i jednakopravnost konstitutivnih naroda i svih drugih koji žive u Bosni i Hercegovini. Protiv smo politike i prakse nametanja hrvatskom narodu drugih predstavnika u najviša tijela. To se opetovano ponavlja sa izborom članova predsjedništva i to već 4 puta u zadnjih 16 godina se dogodilo. Smatramo da je to jako loše i ne stvara pozitivno ozračje i povjerenje među narodima u Bosni i Hercegovini, a osobito imajući na umu da smo država koja se snažno zalaže za novu fazu institucionalnog odnosa između Bosne i Hercegovine i Europske unije, a to je otvaranje pregovora. O tome sam razgovarao i sa predsjedateljicom Vijeća Borjanom Krišto u Sarajevu, na Bledu, a to je bila i tema naše sjednice Vlade zajedničke koja je bila održana ovdje u lipnju. I stoga pozivamo sve političke aktere da slijedom općih izbora nastave rad na izmjeni izbornoga zakona i da se poštuje ustavno načelo ravnopravnosti i nediskriminacije svih konstitutivnih naroda. Mi tu posebno vodimo računa o hrvatskome narodu.